glavne političke odluke na odluku i Dobro, evo, ja vas svih lijepo pozdravljam. Nadam se da dobro čujem. 2005. godine sam gradonačelnica i znači prvi papir, prvi projekt koji je uopće grad Komiža napravio, to je strategija održivog razvoja gledačkog firmu, znači u svrhu koja se zove vodovod i odvodnja na području grada Visa, Deponij, Velica. vaše planove. Hvala lijepo, dobro jutro svima, dobrodošli na najudaljeniji otok u Republici Hrvatskoj i dobrodošli u najstariji grad u Republici Hrvatskoj. Grada Visa, jedan veći teritorij od Tenispada po grad Vis, manji po grad Komiža, s tim da je Komiža ima velike resurse u nosnom svijetu koje je treba. U meni prostor plan kao je osnovni dokument koji u stvari je država ni dan danas nema koji vodi ne postoji imovinska kartica kupala u smislu dodatno i da u stvari sve što znamo sve objekte. Ja sam predlagao svim vladama do sad za vrijeme podolskih ratova i su vladane krivici. A vi sad kažete da treba reći neki razlog, jel? Ako može jedno, ne može drugo. Pravda, znači, zbog jajedno, baš ta vrijeme, i tako da ću vidjeti. Pa ne znam da je samo 65 i 69, imali tamo